I tako kamionima puteš svijetom i stigneš u jednu zemlju, dječju, dobrotiju, u carstvu dječje i dođeš do dvorca u kome su pjesme dječje, pjesme koje ljubav nose. I stigneš do grada iza koga najljepše sunce sija. A u gradu sretna djeca i on, i ona, i ja. A recite mi gdje tako sunce ima koje to potu daje svima? Evo ovdje, lijepa piši, to je sunce Goraždansko. Da, to je Goraždansko sunce, a to je naslov naše sljedeće pjesme iz naše kuće dobrote. Za pjesmu Goraždansko sunce tekst je napisao Slavko Klisura, muziku Muri Subjer, aranžman je uradio Adnan Mušanović. O suncu Goraždanskom pjeva Iman Bajrović, a pomoći će joj plesna grupa Sunčice iz dječjeg vrtića Sunce iz Goražda.